Pozdrav svima, lijepe vijesti danas, naravno, brojke o inflaciji u Americi su ispod onih očekivanja, 6.5%, tržište je odmah reagiralo, sve se zeleni, lijepi trenuci za kriptovalute, krenuli smo naravno sa, sa, sa brojkama, sa brojkama koje su nevjerojatne danas, kao što vidite, sve se zazelenilo, Bitcoin je sada na 18.126, tu negdje, kad malo to dolje scrollate, sve je zeleno doslovno i mislim da svi vi koji imate bilo kakve kriptovalute, mislim da vam je danas apsolutno sve u zelenom. Pogledajte Fantom na 58. mjestu, kako ga je lijepo vidjeti da je krenuo gore 14% u 7 dana. Kad ga malo pogledamo pobliže, kad ga malo pogledamo pobliže u mjesec dana, dolje, znači lijepo sa 20 centi je išao na 24, kupujem, kupovao sam i kupovat ću kad smo već kod, kod fantoma. Inače ukupan market cap od cijele kripto zajednice, cijelo kripto svijeta je 883 milijarde i tu je neka tendencija rasta, jednostavno kad su pozitivne vijesti onda odmah tržište reagira reagira kvalitetno, što mi imamo dalje, što smo još spremili, jako zanimljiv detalj vezan za minere ljudi. Jako zanimljivo mi je ovo ispratiti iz razloga jer uh, ti majneri, oni uvijek kad su neke krize, to se prodaje, rasprodaje, uh, da spase svoje tvornice, kompanije, da plate račune i tako dalje. I onda sad ovdje imamo podatak da su majneri počeli kupovati. Znači, ovo je... Podaci od Glassnode-a, su počeli kupovati Bitcoin. Znači, ne samo da ne prodaju onaj Bitcoin koji imaju na stanju, već su počeli jednostavno i dokupljivati još Bitcoina. Tako da, i ovo je jedan jako, jako zanimljiv podatak koji sam vam htio pokazati. Još sam spremio za vas tu neke sitnice, tako da se bacamo odmah na sljedeće vijesti. Moram vam, ljudi, reći... Uh, nakon prošlog tjedna, nakon prošlog tjedna i prevara koje su kružile sa lažnim profilima Crypto Insider, evo meni se javio znači doktor kripto koji mi nudi jednostavno lijepe profite ako ja njemu pošaljem kriptovalute pa ćemo mi zajedno nešto ulagati. Naravno radi se o lažnom profilu i jednostavno treba ponavljati ove godine svima vama kad god vam se javi bilo koji balkanski youtuber, tiktoker, bilo ko za koga znate da je u kriptovalutama i kripto temama, ako vam pošalje poruku, nemojte dalje opće ulaziti u komunikaciju, isti tren ga blokirajte, jer 100% je šansa da to nije ta osoba. Ne 90%, 95%, 99%, 100% je prevarant, kad god vam neko pošalje poruku, isti tren blokirajte, spasite sebi vrijeme, novac, kriptovalute, živce, blokirajte sve takve i jednostavno samo nastavite koračati u ovom kripto svijetu. E sad želim dati jedan svoj osvrt vezano za ovo što sad kažu FTX oporavit će 5 milijardi u kriptovalutama i tako dalje i meni nije normalno uh, ovo ako njima sud dozvoli da oni da spase kompaniju rasprodaju 5 milijardi dolara uh, kriptovaluta. Znači nakon što su u, u, upropastili e, nekoliko mjeseci e, cijelu kripto zajednicu, što bi sad trebali još dampati cijelu kripto zajednicu? Mislim neko moje mišljenje da im se to ne bi smjelo dozvoliti, nego jednostavno ako ste već napravili taj recover, ako već imate 5 milijardi dolara u razno raznim kriptovalutama, izvolite vašim korisnicima, otključajte naloge, neka oni povuku sa vaše mjenjačnice svoje kriptovalute na svoje volete, na druge mjenjačnice i tako dalje, pa neka oni prodaju svoje kriptovalute. Vi nema pravo prodati ono što nije vaše, što ne pripada vama, što pripada vašim korisnicima. To je neko moje mišljenje. Vidjet ćemo što će se tu, što će se tu dešavati. Stvarno, ne znam, Avalanš Avax, vjerojatno znate da je skočio 20% nakon objave velikog partnerstva sa Amazonom, tako da to nije neka, neka nova vijest, ali eto, ispratit ćemo naravno i tu vijest. Idemo mi onda dalje. Znate li što je Metis? E, ovo je jako zanimljivo. Da vidimo koliko Pratite uh, kriptovalute i kriptoteme, jedno test pitanja by the way, ako pratite kriptovalute i kriptoteme, a još niste subscriber, još ne pratite ovaj kanal, to će vas koštati jedna sekunda vremena, tu dolje kliknite, pretplatite se na kanal, uključite zvonce, YouTube će vam onda uvijek poslati obavijest kad izađe novi video i naravno ako želite podržati razvoj kanala, to možete napraviti na dva načina. Prvi je da date like kad gledate video, a drugi je da se učlanite u kanal i tako simbolično podržite razvoj kanala, a mi sada idemo vidjeti Metis. Želim vam postaviti pitanje da li vam je poznat ovaj projekt. Eto, čisto onako od srca da vidimo da li vam je poznato. Pogledajte vi to u sedam dana kako je to išao raz sa 16. By the way, nemojte slučajno investirati u ovo. Znači nije nikakva reklama, uh, ne želim da stavite jedan jedini dolar u ovo, nego vam želim pokazati na primjeru kad vidite da je neka kriptovaluta krenula jako gore sa 16 na 20 uh, u samo sedam dana ili kad pogledate na mjesec dana neki pad i onda, opet, i onda je uhvatio taj neki jaki zalet i tako dalje. Uvijek pogledajte na all Uvijek pogledajte u povijesti od početka kako je priča išla i onda kad vidite gdje su bili na 300 i nešto dolara, pa vidite da su sad tu na 20, koliko je toga uništeno, koliko je toga dampano i tako dalje. Međutim, zašto sam vas pitao da li vam je poznato uh, Metis, ko stoji iza njega? Znate ko stoji iza ovog projekta? Mama od Vitalika Butarina. Mama od Vitalika Butarina. Vitalik buterin čovjek broj jedan u Ethereum, jedan od mozgova najvećih u povijesti kripto zajednice, kripto svijeta, njegova mama je lansirala ovaj projekt i ona stoji iza ovoga. Eto, to je bilo jedno onako trik pitanja da vidimo koliko pratite, a mi idemo dalje, VGX token. Ako pratite ovaj kanal redovito, E onda ćete se, se sjetiti, a, po mom sjećanju, mislim da sam tri puta govorio, a, kad su počele glasine, da bi Binance mogao ići u kupovinu Voyagera, pa kad se je slala ponuda, pa ovo, pa ono, rekao sam, ako se dogodi trenutak da će ovo postati službeno, token od Voyagera VGX bi mogao ići jako gore. I sad je Binance dobio zeleno svjetlo za ovu transakciju i bam, Isti tren, 40% skok cijene VGX tokena. Koliko je nekad važno i prepoznati uh, što bi se moglo dogoditi, pratiti trenutak, čekati da se taj trenutak dogodi, brzo na brzinu investirati, imati uvijek u rezervi nešto sitno dolara za takve intervencije, takve situacije i onda bam, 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 na brzinu uzmeš 40% profita u jedan dan. Tako da, eto ga, VGX je skočio 40%. Idemo dalje, gala. Gala je pala 13% odmah nakon brisanja uh, tvita o suradnji sa rokom, tako činje to maknuto da nema suradnje ni s njim, ni sa Mark Volbergom i trenje tržište reagiralo. Gala je išla dolje. A Keti Wood, opet Keti Wood, opet Keti Wood. 1 450 tisuća dolara investirala u dionice coinbase -a. i ovo je Keti 11. kupovina u posljednjih mjesec dana, što znači da Keti Wood investira u prosjeku svaka 3 dana. Pazi koji dolar cost average. Svaka 3 dana investicija. Idemo dalje, Miami Heat, košarkaška dvorana, njihova uklanja se ime od FTX-a sa dvorane, znači sve ono što je bilo šakom i kapom što se davalo, jednostavno e, ipak je stalo, ipak je presušilo, sem je malo zafrknuo, tako da se dvorana opet mijenja ime. A kad smo već kod mjenjašnica, idemo malo do Azije, tamo do Indije, Vazir X, jedna od najvećih kripe mjenjašnica u Aziji, oni su objavili jedan kroz jedan rezerve, znači proof of reserve, tako da, eto, lijepa vijest i što se tiče, što se tiče njih. Idemo malo do Twittera, koje su to vijesti na, na, na Twitteru, koji je to Twitter opciju dao za Shiba Inu, ima li ovdje Shiba Inu followera, znači, evo, ovdje kad smo, kad smo na Twitteru, kad upišemo ovdje SHIB, kad stisnemo Enter, Uh, Twitter izbaci na vrhu chart od Shiba Inu, čisto da možete vidjeti uh, trenutno cijena koja je. Stavili su oni i za mnoge druge, kad ovdje upišete bilo što recimo ADA, evo kad upišete ADA, Cardano, evo ga, isti tren 0.32 prikaže korisnicima Twittera uh, koje je stanje, koja je cijena, tako da Twitter lagano ugrađuje feature po feature, bit će, bit će zanimljivo pratiti ove godine, mnogi sad se i dalje nadaju da bi doć mogao biti to službeno sredstvo plaćanja na Twitteru. Mnogi očekuju da će Twitter ići u lansiranje svoje vlastite kriptovalute, pa da na, na vrijeme skuže, da na vrijeme kupe, da na vrijeme investiraju, pa da to onda sve ode u nebo i tako dalje. Biti će ovo jako, jako zanimljiva godina za kripto teme, kriptovalute. Ako ste možda početnik, ako još niste investirali svojih prvih tisuću eura, e onda svakako pogledajte današnji video kako bi ja rasporedio svoju prvu investiciju od 1000 eura. Pogledajte još video tu na kanalu, pretplatite se, dajte jedan like, učlanite se u kanal i mi se vidimo uskoro već u video. videu.